ali koliko poslijete brzo, kratko, puta brzo i... Ideš u krug, radi krug, aj kreći. Kreći ja odgašam. Ama krug da ovo kode? Tako je, ne brej, krug je ovdje do ove žute i opet... Pa to krećeš, ovo krećeš. Tako, bilaš. Ja krećeš krug. Ali odavde dijagonalno vidite, pa prema kako zove Meša. Pa to je, to ti gajne. Pune telo lakta. Koji? Ne skaču. Znate pa prema nešto dijagonalno i ovdje doći sa leve. Pa na gori to je to. Evo, krug je odnešen pa na gori.